Pa evo, uskoro nam počinju i te dvodnevne kvalifikacije na svjetskom prvenstvu ovdje u Antwerpenu u Belgiji. Ja osobno sam stvarno jako dobroj formi, imali smo i podi trening prije par dana u toj dvorani gdje će biti natjecanje, da isprobamo sprave, da isprobamo dvoranu. Samo što ti podi treninzi na svjetskim prvenstvima su uvijek stvarno jako teški, nas po 4-15 spravi, imamo samo nekad 12, nekad 15, nekad 16 minuta, pa onda to bude onako sve kako se kaže, na horuki, da ono što prije i što brže isprobamo sprave, ali ja sam i na podi treningu napravio svoju vježbu koju će ići u kvalifikacijama, to je start početne ocjene 6.3, dakle jedna od mojih najjačih vježbi zapravo ikada i jako sam zapravo sretan i ponosan da sam uspio u ovom jednom kratkom periodu od kad su počele te promjene pravila već dogura do te početne, da mogu sa 6.3 ići u kvalifikacijama svjetskog prvenstva. Evo, i to mene stvarno jako zadovoljava, inače se jako dobro osjećam i fizički i psihički, naravno da se osjeća taj pritisak ovog svjetskog prvenstva jer ipak su to prve kvalifikacije za olimpijske igre, ali opet s druge strane jednostavno ne gledam sad na to tako jer samo jedan od nas će se plasirati na olimpijske igre na svakoj spravi i jednostavno pre nerealno mi je računat na to i stavljati si to kao neki realni cilj, nego jednostavno želim stvarno pokazati da sam u dobroj formi, krenut ću u vježbu onako agresivno i energično kako to znam raditi na najvećim natjecanjima, pa evo nadam se da će ispast najbolje, ali eto, kažem, ne razmišljam puno ni o svjetskom prvenstvu kao takvom, ni o olimpijskim igrama, nego više o sebi. Startamo već u drugoj subdiviziji, prvi dan tih naših dvodnevnih kvalifikacija. Iskreno ovaj put mi to paše da se nekako odmah toga riješimo i da na kraju budem miran. Mislim, već sad sam miran i zadovoljan, ali dobro se osjećam i vjerujem da će to ispast na kraju jako dobro.